Primopredajom simboličkog ključa obnovljene zdravstvene ambulante u Gunji, humanitarna akcija u kojoj je Erikso Nikola Tesla prikupio 1 000 000 kuna za objekt potpuno uništen u poplavi i službeno je završena. Ja se od srca zahvaljujem, zapravo prije svega donosim čestitke našem domaćinu i donatoru za ovakvu obljetnicu, želim im još više uspjeha i od srca se zahvaljujem u ime ustanove, u ime pacijenata, u ime zaposlenika Doma zdravlja. Vi ste se potrudili i otvorili ste nam novu budućnost, zaista ste dio naše budućnosti. Ova kompanija zaista može poslužiti kao primjer drugim kompanijama, ne samo na svom poslovnom putu, nego i kao društveno odgovorna kompanija. Dakle, to poslovno putovanje na koje 65 godina ova kompanija ide zajedno sa svojim zaposlenicima u svojoj društvenoj odgovornosti je zastala u jednom času, napravila je jednu stanicu i u toj stanici je prepoznala da je katastrofalna poplava koja se desila u Županjskoj Posavini pravo mjesto i pravi način da se pokaže i drugo lice kompanije. Kompanija koja je obilježila 65 godina uspješnog poslovanja. Ono što je sigurno da promjene koje postoje danas, ili bolje rečeno brzina promjena, danas više nikad neće biti spora kao ono što nas očekuje u budućnosti. Znači, kompanije koje to razumiju, koji shvaćaju vrijednost i snagu inovativnosti, koji shvaćaju vrijednost i kvalitetu zaposlenika, kompanije koje stalno razvijaju organizacijsku kulturu baziranu na kontinuiranom učenju, usvajanju novih znanja, novih vještina, na jednom inovativnom pristupu, timskom radu, otvorenosti za promjene. Ja mislim da oni takve kompanije, a vjerujem da smo Erikso Nikola Tesla i ta kompanija, imaju kvalitetne mogućnosti da se dobro razvijaju i u budućnosti. Pokrovitelj događanja bio je predsjednik Republike Hrvatske dr. Ivo Josipović. Erikso Nikola Tesla je firma koja evo već 65 godina jest u vrhu našeg gospodarstva, tvrtka sa međunarodnom reputacijom, koja je svoj veliki uspjeh, zaista uspjeh, bazira na inovacijama, znanju i novim tehnologijama. Kompanija se uvijek znala prilagoditi promjenama na tržištu, promjenama u načinu razmišljanja i upravo zato je toliko uspješna. Mogu samo čestitati na 65 godina uspješnog rada i zaželjeti da kompanija nastavi ovako uspješan i dobar rad. Stotinjak kupaca i poslovnih partnera, ministri i članovi vlade te uglednici iz javnog života uveličali su svečanu proslavu. Ova je kompanija primjer kako se može biti uspješan u svim okolnostima ako se poslovanje sustavno i strateški promišlja s pogledom usmjerenim u budućnost. Vi najbolje pokazujete koliko su važna stalna ulaganja u istraživanje i razvoj. Vaš uspjeh potvrđuje da je znanje najveća vrijednost i najvažnija komparativna prednost. Pa nesumnjivo je ICT tehnologija sadašnjosti, tehnologija budućnosti, tehnologija koja će pokrenuti puno pozitivnih promjena u društvu. Erikso Nikola Tesla kao kompanija, ovako dobro vođena, ovako dobro organizirana, ovakva kako radi, sigurno u tome može puno doprinijeti i siguran sam da će moći slijediti te promjene. Posebno me veseli što Erikso Nikola Tesla kao kompanija surađuje sa sveučilištem, što kroz brojne projekte na djelu vidimo sinergiju znanosti i gospodarstva. Najbolji dokaz za to su najnovija tehnološka rješenja za umreženo društvo. Rješenja koja unaprijeđuju život pojedinca, čuvaju okoliš, povećavaju profit i na taj način stvaraju dobrobit za cijelu zajednicu.